Prvo i osnovno je vlastita sigurnost. U principu treba biti pripremljen na teren na koji se izlazi. Treba uvijek paziti na vremenske prilike. Na teren obuća je jako bitna, može u prirodi doći do samoozljeda. Bitno je vrijeme koje planiramo provesti u prirodi, dakle to je poput nekakvog spremanja na izlet recimo. Bitno se opremiti stvarima koje će nam trebati i bitno je znati pretpostaviti koje će nam stvari trebati. Dakle, polazi se od determinacije biljke. Treba biti siguran da je to ta biljka koju smo namjeravali ubrati i tu ima sad faktora koje je bitno poštivati prilikom branja, koje se odnosi na vrijeme branja što se tiče fenofaze u kojoj se biljka nalazi, a opet s druge strane o dobu dana i o kišnom, odnosno sunčanom razdoblju. Tome se definitivno trebamo prilagođavati prirodi jer biljke treba brati kada su suhe, kada je dan sunčan, kada one u sebi imaju najviše tih djelatnih sastojaka. Pa od ljekovitog bilja se koristi, zavisi od pojedinih vrsta, koristi se korijen, koristi se stabljika, u biti neke se koriste cijele biljke, neke se koriste samo cvjetovi, neke samo plodovi, na primjer glog je interesantan, koristi se cvijet i plod. Kod vađenja korijena je isto bitno obratiti na pažnju zbog staništa same biljke, bilo bi dobro da se dio korijena ostavi u zemlji, da bi se biljka dalje mogla reproducirati. U biti svake godine treba brati, tako. Određeno bilje se zna nalaziti na staništu koje je vrlo škrto zemljom i kojem je korijenje dosta osjetljivo. Samim rezanjem često puta možemo dovoljno oštetiti biljku da se ona više ne može regenerirati. Zato treba dobro obratiti pažnju. Osobito biljke poput majčine dušice, kičice, vrijeska, primorskog, oni su jako osjetljivi. Ko želi da nauči nešto o biljci, ne krene sa malim, kako kaže, količinama. Znači, nek se odredi 3-4 biljke koja će da bere idućih 10, mjesec dana, da savlada ono što je branje kao tehniku, prepoznavanje kao tehniku i također očuvanje ono što je prirodnog staništa.
Hvala.